Godinama pojedine županije u federaciji, osobito one s hrvatskom većinom, upozoravaju na nepravilnu raspodjelu novca iz entitetskog proračuna. Samo Hercegovačko-neretvanska županija gubi 26 milijuna konvertibilnih maraka na godišnjoj razini. Vlasti u Hercegovačko-neretvanskoj županiji izradile su prijedlog kriterija prema kojima bi se, ako dođe do izmjene spornog zakona, u buduće novac pravednije dijelio. Mi se zalažemo da budu relevantni kriteriji u izračunu i raspodjeli, a to je prije svega površina županije i broj stanovnika. I ako to primijenim u sadašnjim prihodima javnim, onda naša županija bi godišnje imala više 26 i nešto milijuna, što bi značajno dalo mogućnosti razvoja, dodatnog razvoja naše županije. Iako ne treba zaboraviti da uvijek kad je u pitanju izglasavanja nekoga zakona, kod nas kako to biva u jednom ispolitiziranom društvu, uvijek odlučuje politikanstvo, odnosno broj ruku kojima raspolaže određena politička opcija. Mislim da će tu trebati ne samo iznositi argumente, nego i politički se dogovoriti kako bi se taj takav zakon popravio. Stari nasadi smilja dobro su podnijeli zimu koja je bila jako oštra, dok su novi nasadi smilja uglavnom smrzli. Kolika je šteta znaće se za mjesec dana, kada bi se smilje trebalo zeleniti. Stručnjaci tvrde kako će na ljetnoj berbi prinosi smilja biti dobri bez obzira na oštru zimu. No uzgajivače više zabrinjava prodaja ulja jer i prošlogodišnje nije u potpunosti prodano. Kako bi se ulje zaštitilo od nelojalne konkurencije i niske cijene i kako bi na kraju kao takvo pronašlo put do kupca, grupacija proizvođača i prerađivača smiljarima će ponuditi dva dokumenta. A taj opći ugovor o partnerstvu mogu, dakle, dragovoljno potpisati proizvođači smilja svi, kogo želi, prerađivači smilja ko želi, Privredna gospodarska komora Federacije Bosne i Hercegovine i Federalni agrometeranski zavod iz Mostara, znači u toj grupaciji su ti subjekti. I sada, zašto je ta grupacija formirana? Formirana je da bi se zaštitila proizvodnja smilja na jednom mjestu. I vi morate znati da je puno lakše tražiti kupce, pronalaziti kupce i djelovati na svjetskom globalnom tržištu preko te grupacije nego pojedinačno. Idući sastanak grupacije 3.4. u Mostaru, dakle, tada će moći doći svi ljudi potpisati taj ugovor. Predviđeno je za početak 20 proizvođača smilja, najmanje i 10 prerađivača, to i destilerija. Međutim, ta cifra će biti puno veća, svatko će moći potpisati ugovor, ne treba on ništa se bojati, nema obveza nekih da se on ima čega bojati. Isto dezinformacije kruže po terenu kako će država uvesti neke poreze i namete na ovu proizvodnju, dakle da i to uništi, to je dosta bilo u smislu tih informacija. 6 srednjoškolaca koji su bili na alpinističkom izletu odnijela je lavina te su pronađeni bez znakova života po vlastima i japanskim medijima. Vlasti prefekture Tošigi sjeverno od Tokija kao i policija potvrdile su da je došlo do lavine u ponedjeljak ujutro. 6 učenika pronađeno je bez znakova života, izvijestila je javna TV postaja NHK. Po istom izvoru još 3 tinejdžera je ozlijeđeno, a 3 nastavnika koji su sudjelovali u izletu nije uspostavljen kontakt. Do lavine je došlo u gradu Nasu, oko 120 km sjeverno od Tokija. U blizini libijske obale nestalo je više od 200 izbjeglica i migranata. Do sada je nađeno samo 5 tijela bez preživjelih i olupine plovila. Ovo je surova stvarnost patnje koja ovdje vlada, a koja je nevidljiva u Europi, poručuje se iz humanitarne organizacije Proactivia Open Arms. 11 sirijskih izbjeglica, od čega 5 djece, utopilo se u blizini turske obale. Na brodu su se nalazile 22 osobe. Samo tijekom 2016. godine više od 5000 ljudi izgubilo je živote na Mediteranu. Proteklog vikenda Posušje je bilo domaćin 7. cheerleading i cheer dance prvenstva Bosne i Hercegovine, koje se održalo u gradskoj športskoj dvorani, a na kojemu je briljirao plesni klub Let's Dance Nevesinje. Prema riječima i organizatora i gostiju, prvenstvo je proteklo u najboljem redu, pogotovo kada je u pitanju organizacijski dio. Na prvenstvo je sudjelovalo oko 1000 natjecatelja iz svih dijelova Bosne i Hercegovine, a otvorile su ga posuške kadetkinje. Na natjecanju su sudili suci iz Italije, Amerike i Mađarske, a u gostima su bili i članovi kluba Forks iz Slovenije, koji su iznimno zadovoljni gostoprimstvom. Državno prvenstvo održalo se pod pokroviteljstvom općine Posušje.
Susretima 19. kola nastavljeno je natjecanje u prvoj nogometnoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine. Nogometaši Goška uknjižili su novu domaću pobjedu sladavši Bosnu Semu rezultatom 2:0. Čapljina je s minimalnih 1:0 poražena na gostovanju kod Travnika. Velež je na gostovanju kod Radničkog odigrao 2:2, iako je do posljednjih 10 minuta imao prednost od 2:0. U jednome od zanimljivih dvoboja Zvijezda je s visokih 5:1 nadigrala Visočku u Bosnu. Još su igrali Rudar Orašje 0:0, Bratstvo Novi Travnik 6:0, Jedinstvo Goražde 3:1 i Budućnost Sloga 0:0. Vrh ljestvice s 35 bodova predvode Travnik i Visočka Bosna. Bod manje ima treće plasirani Gošk. Rudar je skupio 32 boda, dok po 31 bod imaju Bratstvo i Orašje. Slijede Zvijezda s 30 i Jedinstvo s 27 bodova. Drugi dio ljestvice predvode Sloga i Goražde s po 26 bodova. U najtežoj situaciji su Budućnost s 22, Čapljina, Bosna Sema, Velež i Radnički s po 21 bodom, te već otpisani Novi Travnik sa samo 6 bodova.